Miloše, evo, odigrali ste derbi Super Lige za juniore na području Banja Luke protiv vršnjaka iz Igoke. Čini mi se da oni jesu bili favoriti pred ovaj duel i dobili su vas dosta uvjerljivo. Kako ste vidio u utakmicu? Čini mi se da je tvoja ekipa dala jedan dobar otpor, posebno u trećoj četvrtini, i da stigali jednu srčanu utakmicu do kraja. Pa došli smo ovdje da se borimo prije svega. Nama slijedi najbitnija utakmica ovaj Super Lige za Vrhančev. Utakmica koju ako dobijemo, mi smo u prvi dvije ekipe i sami ti smo stvari svoj cilj. Danas smo, dobili smo se koliko smo mogli, imali smo u trećoj četvrtini period kad smo možda mogli više neki pet razlike, oni su se odlijepili. Ono što je bilo lijepo vidjeti jeste da je bilo i ljudi na tribinama ovdje u Aleksandrovcu koji su znali da pozdare dobre poteze i koje ekipa i način je gdje. Drago je da se ljudi se vraćaju na košarku polako, sve veći broj ljudi je na košarkaškim utakmicama i borca i ok, i fino vidjeti. Pa utakmica na veliki broj poena, bez obzira na konačni rezultat, bila je dosta teška utakmica, prvo emotivna sa meni za ostale, to su gradski derbi, najveći derbi ovdje između Aleksandrovca i Banja Luke. Što se tiče nas, ušli smo jako u ovu utakmicu sa maksimalno željom da pobjedimo. Onda treća četvrtina, dva igre, Bora sam je pišao na nekih jednostavnog broja poena. Međutim, u četvrtoj četvrtini smo se vratili na žuljica početka i odlijepi smo se nastavili dolagati. Želimo da četvrtani gdje Borca na prijeli teretni gol. Ambicije tvoje ekipe u ovom milijonskom takmičenju sigurno mogu biti samo najviše. Ambicije samo prvo mjesto ništa. Šta bi inače svim sportistima u 2017. godini poželio? Samo ja, kraj i ostalo ću biti.